Nalazim se svega 3 km od Orinskog sedla, ovdje sam planirao da odavde mi najljepši pogled, da sjednem lijepo ovdje, da jedem pola sata, znači pauza. Tu sam, a nešto malo ispod 3 km na Orinskog sedla, to ću brzinski sada se lijepo malo da vratim energiju ovaj. Evo, lijepo se oblašilo, prijatna je temperatura, znači pola sata za jelo, za ručak, a ljudi, fantazija. Znači, kasnije planiram kupanje u Orijensku Lokvu, ako ne bude previše hladno, zatim sjedanje kod Studenca. Ovaj, lijepo napijem planinske hladne vode uz pogled na, ovaj, na sami vrh Orijena. Kupanje, ako ne bude previše hladna voda, ovaj, mada mislim ne bi trebalo da bude hladno u ovom dobu godine, ovaj, to će biti nešto najljepše kako spravim slike i snimke. Ovaj. Bogam, jako prijatna temperatura, kako se penjem gore ka planinskom prehovu i Orijen sedlu, gdje planiram da noćim.